Žena je ženi prijatelj. Već 5 godina ovo je moto udruge Žena Ogulin. Žene tu imaju mogućnost pokazati svoju kreativnost i biti ono što one jesu. Udruga broji 47 članica. Iza njih su brojni projekti po kojima su vrlo brzo postale prepoznatljive. Sve što rade naše udruge, mi smo tu. Nema bez žena ništa. Ali ne samo u Ogulinu. Sudjeluju na brojnim manifestacijama u Karlovačkoj i drugim županijama. Tete heklarice poseban ponos. Izrađuju hobice, pomagala za prijevremeno rođenu djecu. Te naše hobice, evo sad imaju brojna dječica u Zagrebu koja su rođena i koja su bila u inkubatorima, tako i našoj Ogulinskoj bolnici. Ogulinska masnica, zahvaljujući njima, uskoro će biti zaštićena kao nematerijalno kulturno dobro. A Ogulinska masnica je naše čudo. To je tradicijsko jelo, nešto što spaja sve nas Ogulince. Osnaživanje žena, rad s mladima, suradnje, projekti bit će lakši uz županijsku nagradu. To nam je veliki vjetar u naša velika jedra. Gdje god idemo, mi ponosno nosimo boje grada i županije. I da, ako ste mislili da ih nema na Kleku, ove Ogulinke svoje metle izrađuju same. Tamo su parkirane u uglu i šeširi već čekaju za prvi let. I ne ljubi mene pa drugega, mila, mila moja.